Jedna dáma se zove Zorica Kondža, druga dáma je Meri Cetinić. Sa dužnim poštovanjem. Hvala lijepa. Dobro večer. Dobro večer svima. Dobro večer. Evo, ja ću iskoristiti ovu priliku da kažem Meri, zapravo, meni se jako sviđa kako ti pjevaš i stvarno lijepo pjevaš, ali nećeš ti dobiti porina, znaš? Stvarno? A što ću sad? Dobro. Ali nećeš ni ti, ja isto mislim. Dobro, neću ni ja mislim da ćemo mi prije Gremija dobiti nego porina, šta ti misliš? A to onda vrijedi čekat. Onda ćemo se načekat. Dobro, u kategoriji broj 9 za najbolju žensku vokalnu izvedbu nominirane su Vana za album Ispod istog neba, Nina Badrić za skladbu Još i sad s albuma Split 98, Valerija Nikolovska za skladbu When I Think of You, album Lagano lagano 2 godine kasnije. A pobjednica je? Sad ćemo vidjeti. Aj ti malo otvori da ne joj bude popola. Evo. Ovdje ništa ne piše. Da. Dakle, najbolja ženska vokalna izvedba, izvođač Ispod istog neba, Vana! Vana! Radojko Švirko 94. Josip Alisas 95. i 96. Maja Blagdan 97. Nina Badrić 98. I napokon, Porin 99. Najbolja ženska vokalna izvedba albuma Ispod istog neba, Vana! Hvala. Želim se zahvaliti tebi. Želim se zahvaliti diskografskoj kući na povjerenju, mojim obožavateljima na strpljenju, obitelji na razumijevanju. I da želim ostaviti ovaj porin ovdje ko Urban, vjerojatno ga niko ne bi od mojih kolegica htio, zato ga uzimam. Drago mi je da nisam samo ja glasala za sebe, hvala vam lijepo.